Meni su rekli da imate dvije teme, ali ja sam otvoren za više. Kako ono ide u onom filmu Vozi Miško? Dobro, ajmo krenuti od ovog jučerašnjeg lupanja. Rekao je sad netko od vaših prethodnika, da ste vi polagano, povremeno lupali, da se bilo strah da vas Peđa Kupi neće izvući za uši, ali da niste to cijelo vrijeme sudjelovali. Kako ste vi lupali? Kako je trebalo? Kad bi ocijenio da je razina decibela pala, onda bi malo jače, a kad je razina decibela bila u redu, onda sam štedio energiju za eventualno dulje trajanje. Šalim se. Ne, ja sam lupao po poslovniku. Stavio sam poslovnik i treba po poslovniku sve raditi. Dakle, jučer je HDZ htio varati i dobio je legitiman i proporcionalni odgovor na njihov pokušaj prevare. I sljedeći put ako krenu varati, odgovor će biti još jači i žešći. To je to. Željko Reiner, njegov postupak, jučer Marija Pavlenček traži ispriku i ostavku. Kolega Reiner se u jednom trenutku iz potpredsjednika Sabora pretvorio u predsjednika kluba HDZ-a, a sjednica Sabora se pretvorila u sjednicu kluba zastupnika HDZ-a. To je onaj trenutak kada je odlučio da više ne vrijede pravila saborskog poslovnika, nego pravila HDZ-a. I to je to, zato su dobili odgovor. Miro, kako Ako sam od ikoga očekivao da ponovo uspostavi sustav općenarodne obrane i društvene samozaštite, to svakako nije bio Miro Bulj. Ovakva zapaljiva retorika je uvijek opasna, nažalost ona ponekad nailazi na plodno tlo i zato o njoj treba govoriti i nju treba osuđivati i po mogućnosti raskrinkavati. Čak i ona rečenica koju je, mislim da je to bio kolega Raspudić, izgovorio u petak u Saboru, a to je da nisu svi migranti teroristi, ali da su svi teroristi migranti, pada u vodu već na slučaju gospodina bijelog i plavog Breivika u Norveškoj. On sigurno nije bio migrant, a bio terorista. Prema tome, ta priča, nažalost, ima svoju određenu publiku i ona će biti tema kao što je tema i u drugim zemljama Europske unije. Radi se o opasnoj izjavi, nadam se da neću morati upotrijebiti i sintagmu stranka opasnih namjera, prema tome u domenu lokalne samouprave svakako ne spada emigracijska politika i zaključio bi što se ove izjave tiče unatoč određenih simpatija za druge stvari, Alkar Miro Bulju ništa. Pojavila se priča da otac Zvonimira Troskota koristi za skladištenje alata nekome kući su usred parka prirode Vransko jezero pa nema građevinsku dozvolu. Zvonimir Troskot kaže da on tamo nije bio godinama, ali da je to sve dio nekog ostavinske rasprave. HDZ kaže da je to dobar primjer dvostrukih kriterija. Dakle, Troskot koji s jedne strane proziva Barbarića, s druge strane, evo, njegov otac je navodno u ovakvoj priči. Uopće ne vidim nikakvu poveznicu između korištenja nekakve građevine koje je tamo niz godina, kako sam jučer vidio, i upravljanja javnim novcem temeljem dužnosti koju neko obavlja. Dakle, činjenica je da kada se neko kandidira na javnu dužnost, da onda su i članovi obitelji pod povećalom. Je li to dobro ili loše, možemo raspravljati, ali svakako to je nešto što spada u opis posla i svi smo to na neki način prošli. Prema tome, ne može gospodin Troskot biti odgovoran za postupke članova svoje obitelji, a s druge strane mora biti spreman odgovarati na takva pitanja kao što svi odgovaraju.